Učenici iz 8 zemalja na zatvaranju dvogodišnjeg projekta Europe's Got Talent svojim su profesorima pjesmom prenijeli poruku. Na što su im oni uzvratili jednakom mjerom. No na kraju su shvatili da zajedno surađuju odlično. Na susretu u Hrvatskoj pripremili su prezentacije o ljudima po kojima je njihova zemlja prepoznatljiva. Hrvatski su učenici predstavili rad Nikole Tesle. Svoju zemlju predstavljamo prezentacijom o Sir Timu Berners-Lee-u. Dugo smo se pripremali i jako smo uzbuđeni. Naša prezentacija je o našem papi Ivanu Pavlu II. Bio je u crkvi, umro je 2007. Cijela je zemlja bila tužna. Novo je samo jedan od zadataka koji su učenici imali tijekom ovog projekta. Susret u svakoj zemlji značio je i novi zadatak. U Turskoj smo proizvodili tepihe, a u Engleskoj smo trebali osnovati firmu u jednom danu. Cijelo to vrijeme učenici su se susretali u svakoj zemlji tako da su ostvarili dobre odnose. Vodili su i internet konferencije i bili u stalnom kontaktu. Razmjena iskustava i učenje jezika samo su neke od dobiti koje im pruža sudjelovanje u ovom projektu. Sviđa mi se ovaj projekt jer sam upoznala puno ljudi iz raznih zemalja, vidjela kako oni žive. Puno se putuje, zabavno je i upoznaje se nove ljude. Mene ovaj projekt je otkriće novo, jer pomoću njega sam otkrio nove ljude, nova područja, nove kulture. Za ovaj susret učenici su dobili zadatak osnovati svoju virtualnu tvrtku i osmisliti njezin proizvod. Rezultate će predstaviti sutra kada se nastavlja obilježavanje završetka projekta.